Ha, ne znam se. Svi govore da će to biti sudac Turudić, vrlo vjerojatno, s obzirom da je on u prošlosti bio sklon vladajućoj većini, ali to je problem. Nama pravosuđe, niti i državno odvjetništvo, jednostavno nisu neovisna tijela. Znači, to je samo neovisno tijelo na papiru. Oni realno gledajući polažu račune vladajućoj većini, bez obzira tko to bio. I ono što uvijek trebamo imati na umu, da svi ovi bivši glavni državni odvjetnici su i dalje u sustavu, samo jednu stepenicu niže, znači i apsolutno se tu ništa promijeniti neće tko god da bude danas odabran od strane vladajućih. Moramo biti svjesni da naravno na kraju dana potpis na to imenovanje ponovno stavlja Vlada Republike Hrvatske, odnosno premijer iste. Dakle, tko god tamo bio, može, i vjerujem, i hoće ući tamo čista srca i čistih namjera, ali ponovno će naletiti na jedan zid, politički zid, prvenstveno zid politike Andreja Plenkovića, koji ta osoba neće moći probiti. I dalje će morati plesati kako HDZ svira. Što se tiče ove vlade i načina na koji ona djeluje, ja ne vjerujem da će iti jedan odvjetnik koji bude izabran za glavnog državnog odvjetnika u konačnici biti onaj koji će djelovati neovisno. Iz razloga što ova vlada sebi ne može dozvoliti da u super izbornoj godini njoj cure informacije, pa oni su bili spremni mijenjati zakon o kaznenom postupku zbog inicijala AP kako mu se ne bi događala politička šteta. Onda će me neko govoriti kad je spreman to napraviti i dovoditi Hrvatsku u gotovo totalitarno društvo, da će biti spreman eto pustiti slobodu da se izabere glavni državni odvjetnik koji bi mu mogao doći glave. Čisto sumnjam. Ako sam i imao nekakve dvojbe o nekome od četvorice kandidata nakon njihovog javnog, naglašavam javnog saslušanja pred Odborom za pravosuđe Hrvatskog sabora, te dvojbe su otklonjene. Nitko od njih ne bi smio postati glavni državni odvjetnik. Nitko. Iz niza razloga možemo detaljnije elaborirati. Ali nitko od njih na tom razgovoru nije pokazao da je dorastao toj funkciji ili da je nje svojim dosadašnjim ponašanjem dostojan, kao što je u slučaju Turudića. A ovo što se sada događa, ovaj razgovor iza zatvorenih vrata, to je čista travestija. To je čista travestija. Ni vi ni ja ne znamo šta se tamo događa, ni vi ni ja ne znamo što se te ljude pita, ni vi ni ja ne znamo da li se iza zatvorenih vrata događaju nekakvi dilovi. Da, dobit ćeš našu podršku ako ćeš na ovaj način postupati u kaznenim predmetima. Ove ćeš progoniti, a ove nećeš. Pa s jedne strane imamo prijedlog kaznenog zakona koji bi trebao ušutkati medije, a s druge strane imamo dogovore iza zatvorenih vrata sa kandidatima ili možda sutra novim glavnim državnim odvjetnikom. Nakaradna situacija, to je ono što Hrvatska mora mijenjati. Nažalost, ne postoji način da se izbor glavnog državnog odvjetnika ovog trena spriječi, jer je država do te razine zarobljena, da nikakva reakcija oporbe, nikakvi protesti građana to ne mogu zaustaviti. Pa mislim, od početka tog procesa smo zapravo govorili da je on najizgledniji kandidat, nažalost, jer je bilo jasno da je on zapravo, kako je sam rekao, obilježen HDZ-om, i to je zapravo jedan stvarno ono pravi poraz demokracije u Hrvatskoj, pravi poraz vladavine prava. Jednostavno, mi si kao zemlja, ako imalo držimo do neke kontrole između različitih grana vlasti, institucija i ostalo, stvarno ne bi smjeli dozvoliti da takve zapravo pojedince koji imaju takav put toliko vezan za vladajuću stranku da dolazi na jednu takvu bitnu poziciju. Ako je dobio mig prije nego što se javio. Ja smatram da su ti razgovori puno važniji od onih koji su bili u Hrvatskom saboru i da su trebali biti javni kao što su bili javni u Hrvatskom saboru. Jer nije vlada tajno društvo da sad oni imaju tu privilegiju da mogu tajno razgovarati sa kandidatima za glavnog državnog odvjetnika, jer se naravno onda uvijek može postaviti pitanje jesu li u tom tajnom, nejavnom ili kako već žele već razgovoru ga opisati i neki dilovi uspostavljeni za koje javnost možda ne zna. Što se tiče četvorice kandidata koji su se javili na javni poziv, nije nas impresionirao niko.
niko od njih. Možda da uputimo gospođi Hrvoj Šipek pismo da ostane još malo. Pa vrlo je interesantno da i na odboru za pravosuđe, gdje smo imali saslušanje sva četiri kandidata, kasnije nakon njihove prezentacije, članovi oporbe nisu dali pozitivno mišljenje niti za jednoga kandidata. Dakle, ne postoji kandidat koji je zadovoljavajući za oporbu. A zašto ne postoji? Zato što je javni poziv gdje se može javiti svatko tko želi. A oni ne žele da to bude. Dakle, oni žele ono što sam rekao, njihov način funkcioniranja, kada su oni ti koji biraju, odnosno predsjednik vlade kaže ime i nema rasprave oko toga. Dakle, da nije gospodin Turudić, da je bilo tko drugi izabran, imali bi istu retoriku iz razloga što se želi vršiti politički pritisak na neovisnu i samostalnu instituciju. S druge strane, vjerujem da je sudac Turudić i u svome nastupu objasnio, dakle, sva otvorena pitanja. Ono što možemo vidjeti prije svega iz njegovog programa je dakle kako poboljšati funkcioniranje državnog odvjetništva vezano i za materijalna prava, vezano za kadrovsku problematiku, vezano za osnivanje dakle visokog državnog odvjetništva, vezano za borbu protiv najvišega organiziranog kriminala i protiv najviših i najtežih oblika kaznenih djela korupcije. Naime, netko tko je toliko usko povezan sa HDZ-om, a povezan je. Netko tko vuče, a nemam bolju riječ, tko vuče repove za sobom određene, pa čak i u nekim spisima uskoka, nije osoba koja bi trebala biti na čelu odvjetništva državnog. I to je sve što mogu reći o tom. Dakle, osoba koja bi trebala biti državni odvjetnik je svakako neovisna osoba, stručna osoba, osoba sa neokaljanim ugledom i onda bi mogli očekivati nekakav rezultat. Nije nužno da ta osoba dolazi iz državnog odvjetništva, puno su nužnije ove tri karakteristike. Nažalost, nismo našli takvog kandidata i ovo što HDZ sad predlaže, imam dojam da je to, ne znam, vraćanje valjda nekakvih usluga i postavljanje pozicija za budućnost. Pa mislim da je prevagnulo to da je Andrej Plenković shvatio da je rizik od gubitka izbora toliko velik da se više ne može priuštiti da nosi bilo kakve maske prodemokratskog ili proevropskog političara, pa je skinuo evo i tu zadnju masku i sada nam ponudio kandidata koji je otvoreno, dakle HDZ, koji je i sam za sebe rekao da ga je HDZ na neki način determinirao i koji ima i prijateljske i druge veze sa istaknutim članovima i članicama HDZ-a, što nije jedini njegov problem. Dodatni problem Turudića je činjenica da je on prijatelj sa prvo optuženima u 3 do 4 najveća slučaja koja trenutno USKOK ima. Evo spomenut ću samo da ljudi shvate o čemu se radi, spomenut ću samo jedan, a to je slučaj Rimac iz kojeg mnogi drugi slučajevi protiv dužnosnika HDZ-a zapravo su u pripremi ili se zbog toga rade izvidi. Pa ovo je situacija u kojem biramo između nečega što predlaže vlada i ničega što nije predložila od strane oporba nikakvog svog kandidata za koji bi se ona vezala. Drugo, svi državni odvjetnici, ja sam 20 godina u politici, su imali dobre odnose sa vladom. Ne razumijem ovo vezivanje uz određene stranke, tako da ja vjerujem da biti sudac je poziv, da mora biti profesionalac. Prelaskom na drugi posao, isto tako se gospodin, odnosno najvjerojatnije će on biti izglasan, dakle ne vidi nikakve prepreke da ne bude on novi državni odvjetnik. Ja očekujem da bude profesionalac u pravom smislu i da odrađuje svoj posao kako treba, a znam sigurno da ovo što smo do sada imali baš i nije valjalo. Ta ista oporba i svi su govorili protiv ovoga što imamo
da nije dovoljno dobro.